Zagrebački Zicer u suradnji s gradom Zagrebom realizirao je projekt HAKL – Hakaton za otvoreni Zagreb. Događanje je održano od 24. do 26. studenog, a rezultiralo je inovativnim rješenjima koja pružaju novi pogled i perspektivu u kreiranju digitalne budućnosti naše metropole. Upravo je održan drugi Hakaton u Ziceru u suradnji sa gradom Zagrebom. To je jedan lijepi način da se privuče različite razmišljanja, različite ideje u cilju stvaranja nekakve novog rješenja koji se može implementirati u javnom sektoru, u javnom prostoru. Tema je jako zanimljiva, dakle to su prostori u vlasništvu grada Zagreba koji su distribuirani na gradskim lokacijama, a za koje se zapravo ne zna koji su im nekakvi vremenski okviri dostupnosti, uvjeti i slično. I ovim rješenjem će to zapravo biti jako dobro regulirano i ja bih rekao onako user friendly predstavljeno krajnjim korisnicima, te će ti prostori biti daleko više korišteni u budućnosti kada se ovako jedno rješenje implementira. Ove godine smo imali puno sudionika samog hakatona koji su došli iz drugih krajeva, ne samo iz Zagreba, što je već jedan veliki korak za nas kao organizatore, jer smo očigledno primijećeni kao jedno mjesto gdje se mogu razmijeniti ideje koje mogu na kraju biti implementirane i u drugim lokalnim samoupravama, i upravo to ono što mi želimo, da rješenje bude implementirano i da zaživi ne samo u gradu Zagrebu, nego i drugim gradovima, kao jedno gotovo rješenje koje je nastalo u kreaciji ovih pametnih ljudi koji su okupili ova tri dana i dali se od sebe da predstave najbolje što mogu. Hakaton je jedna hvale vrijedna suradnja grada Zagreba i Zicera, Zagrebačkog inovacijskog centra, druga po redu. Lani smo imali kao temu otvoreni proračun, dakle timovi su imali za zadatak približiti gradski proračun građanima, dakle učiniti ga transparentnijim, učiniti vidljivijim ono što se i kako se troši. A ove godine je tema, ja bih rekao, jednako važna, ako ne i važnija, a to je raspoloživost prostora mjesne samouprave. Pokazalo se da grad ima jako puno, odnosno mjesna samouprava gradska, da upravlja sa 225 prostora u svim gradskim četvrtima, ukupne površine gotovo 50.000 metara kvadratnih, koji su u većem postotku neiskorišteni. Dakle, iskorišteni su samo u nekakvih 35-36%, a ostatak vremena, jel, uglavnom zjape prazni. Dakle, u principu se koriste za sjednice vijeća mjesnih odbora i vijeća gradskih četvrti, a mogli bi se koristiti i za što što drugo. Dakle, predstave, radionice, izložbe, predavanja, dječje radionice itd. itd. I smisao ovog drugog hakatona je da raspoloživost prostora učini vidljivijom, a onda i da bezeciranje pod navodnicima termina svih tih prostora građanima učini lakšim i jednostavnijim. Vidimo se na idućem hakatonu, ali isto tako pratite naše programe. Uskoro kreću novi akceleracijski programi u trećem mjesecu. Pratite naše stranice i javite nam se. Želimo pametan grad, želimo jaču, intenzivniju suradnju sa Zicerom. Kao što vidite, to se intenzivira. Isto tako i sa tvrtkom Zagrebački digitalni grad u smislu infrastrukture koja to prati. I ja vam mogu reći da evo od kad smo mi u mandatu, da smo poduzeli niz akcija u smislu tog pametnog grada o kojem govorite, prije svega u smislu monitoringa njegovog energetskog performansa. Dakle, imamo nekoliko modula koji prate i solarizaciju krova zgrada u gradu, koji prate potrošnju četiriju najvažnijih energenata i koji isto tako prate energetsku obnovu zgrada javne namjene.